Pozdrav i dobrodošli u ovu one take verziju mojih osvrta gdje samo pričam, a kamera ide i sve greška se vide i onda bude neugodno. Tako da trudit ćemo se da ih bude čim manje. Danas pričamo o Stranger Things trećoj sezoni i bit će spoilera, tako da upozoreni se. Malo sam pričekao sa ovim osvrtom, dao sam vama vremena da pogledate tu seriju i složite svoje dojmove, a sad ću ja podijeliti moje sa vama. Isto tako, slobodni ste se raspisati u komentarima o vlastitim dojmovima. Hvala Bogu, zato tome služi YouTube, jel? Opći dojam, okej, okay. okej okay je. E sad, to za neku drugu seriju bi bilo full super, ali ovo je Stranger Things. Ovo je najbolja serija koju je Netflix sam napravio i postavila je standard jako visoko. Prva sezona je bila wow, druga je u biti jahala na tom valu i više se bavila likovima, što je meni uvijek drago vidjeti. A treća je nekako se baš fokusirala na radnju i to je bilo to. Ne znam zašto ovaj... E, Imamo mi tu razvoja likova, da se razumijemo, ali nekako mi se čini da je to smješteno u drugi plan i samo se gleda da rasporedimo lika da dođe na ovu lokaciju, a za to ćemo napraviti ovo tu i onda se ovo mora desiti da bi ovaj prešao onda na ovu drugu. Mislim, nije lako te stvari raditi, pogotovo već treću sezonu, ali ono, na muci se poznaju junaci. Mislim da se to moglo malo originalnije napraviti. Ono, Rusiti imaju tajnu bazu ispod tvog gradića. I ti to onako, nisi to dovoljno iskoristio. Ne znam. Evo, e, inače, opet, serija nastavlja autentičnost kojom zrači i dalje to stvarno izgleda 80-te, ono nabijaju ti ih na nos što elementima na setu, odnosno rekvizitima, što muzikom. Naravno imamo, ne znam, ja sam pod ovih, na brzinu što sam primijetio, ovih većih stvari koje su ono bili jasni iste regovi na što je. Znači košulja od Hopera je bila za Magnum P.I. ako se ne varam i onaj Rus uh, u crnome motoristu, ono je bio Terminator, očito. Vi, uh, koje ste vi, uh, ajmo reći kako se to kaže, omaže na druge filmove uh, vidjeli u ovoj u sezoni, napišite mi u komentare, želim da znam, a ljen sam googlat. <laughs> Eto, um, dakle, nekako imam dojam da smo se manje bavili likovima, a više smo se bavili radnjom. Odnosno, manje smo se bavili njihovim razvojem. Nemam neki dojam da je bilo toliko tih karakter arkova kao što je to bilo u drugoj sezoni. Odnosno, da je taj razvoj likova bio to sazrijevanje. Ili se to valjda može desiti samo jednom po liku. Ne znam. Evo. E, onaj ko se praktički nije mijenjao je Eleven, ali ona nije, to nije svrha njenog lika, po meni ona je tu samo katalizator promjena koje se dešavaju u tom društvu. I to mi je u biti kad sam to skužio onda mi je bilo puno stvari jasnije. Jer u biti ovo je u biti samo opet serija o sazrijevanju, o sazrijevanju u različitim okolinama, o sazrijevanju u različitim ajmo reći godinama jer ovdje imamo ako ste skužili tinejdžere praktički kroz cijeli taj njihov raspon koliko tin godine traju od praktički ja mislim da je Will najsla naj mlađi, ja bih rekao, pa do steve -a. Ja mislim da je Steve najstariji. Možda griješim, ne znam. Ispravite me ako griješim. Uh, steve je imao prekrasan ark. Ono je baš što je sazrijevanje na najjače i to baš se vidjelo lijepo u zadnjoj epizodi. Um, Will recimo isto ono njegovo nagovaranje uh, ekipe igrajte Game, Game of Thrones sa mnom, igrajte Game of Thrones sa mnom. On uporno želi, a oni su to jednostavno već prevazišli. Ono. I ono što će raditi to, to će raditi samo za njega, neće raditi radi e, tog gušta koji im je D&D davao. Zašto? DND u biti bio, ajmo reći, nekakva zamjena za životna iskustva koju još, e, koje još nisi iskusio. Jer si premlad, ali međutim, čim su oni počeli kusat život, kako reći, DND je postao puno manje zanimljiv još su tu došle i cure i tako to, ali to je već standardna priča ali to mi je bilo jako zanimljivo vidjeti jer mislim da se razumijemo ja volim DND. da imam vremena igrao bih ga vjerojatno dan danas hvala bogu pa znam ljude koji to aktivno igraju već jako dugo vremena ali evo sada smo dobili ovdje je to iskorišteno na taj način uh, lukasova sestra Topšit, ženska je carica uh, to moram napomenuti ona ajmo reći uh, pokreće kolo iz početka, ona počinje taj novi ciklus s obzirom da su njoj predali um, knjige uh, na kraju uh, i šta sam još htio tu konkretno istaknuti samo malo imam tu neke uh, kako se to zovu, napomenice bullet pointove šta bi rekli ali mislim da je to to više manje nemam šta uh, puno tu reći da imamo tog mind flera e ta negativci negativci maltane Glupo mi je reći postojeći, ali ok, Rusi sa svojim ubojicama i to je, to je ok, to mi je bilo u redu. Međutim, uh, Inside Out, taj svijet, mi nismo praktički ništa nova saznali sada o tome. I to je nešto što je krasilo i prvu i drugu sezonu. To je bilo jako mistično, jako tajanstveno, ali nešto ekstra bi dobio, nešto ekstra bi ti dali. A ovo sada mi imam dojam da smo ono samo, oni su tu, on radi ta opsjedanja i to je to. I to su, to mi je žao što nisu malo se išlo malo dublje e, zagrist u, u to meso, jer u biti taj dio je zanimljiv. Super, ok, Rusi ti imaju bazu pod gradom, kome nemaju Rusi bazu pod gradom, ali imaš taj portal Inside Out, malo više da smo vremena prošli, e, proveli tamo, e, ja bi, to je čisto moja osobna preferenca, ja, ono, svakome svoje, ali to je nešto što sam ja htio vidjeti više i doznat više kada je već onaj ogroman mind flare onako bio na onom inside outu u, u gradu. I šta još sam htio da kažem? Dobro, spomenuo sam Maglima Pi, spomenuo sam Terminatora. E, Hopper mi je malo karikatura samog sebe. Ja znam da je on tip koji mora odgajati dijete, odnosno morao je nekako preuzeti ulogu samohranog oca i ne snalazi se baš dobro u tome, ali, ne znam, nisam baš zadovoljan šta se napravilo sa njegovim likom, nekako mi se on činio puno uh, ozbiljni, ozbiljni, kao osoba, nekako, u prethodnim sezonama. Ovo mi je baš nekako bilo, ne znam, ne znam, malo pre je pojednostavili su ga, pre poglupili su ga. S druge strane, klinci su pisani jako dobro. Ako ste skužili, recimo, u nekim ono, full bitnim situacijama, nešto se full bitno dešava, i nešto trebaju napraviti, a oni se krenu svađati oko nekakvih totalnih gluposti. Uh, Steve i Dustin su najviše tu krivi. Dustin mi je mi inače omiljeni lik, naravno. Uh, ali, i, mada mi je to, to je opet dobro pisanje. Smatram da je to dobro pisanje. Možda oni jesu tu malo prenaglašeno poglupljali, ali uh, opet su dobro napravili. Mislim, to su klinci. Oni ne, nisu još odrasle zrele osobe i na taj način to pokazuju. E, I u biti kad gledaš malo, ovo je Jednostavno serija koja služi kao metafora o sazrijevanju. Kao što sam već rekao. Sam kraj, ja nisam bio zadovoljan. Odnosno, meni je nezadovoljavajući, Ali čisto iz razloga što sam htio za te likove da imaju sretan kraj. Svi jer su ga zaslužili. Nakon svega što su prošli. I by the way, nemojte hodat, niti pomišljat na to sa Vinonom Rider. Kao što vidimo, ljudi ne prolaze dobro ako se petljaju s njom. Tako da evo, upozoreni ste, ako vam se ikad ukaže prilika, recite odlučno ne. Nevinona ne može. Ne dam, ne dam. Eto. Um, to je to. Tako da, generalno, ok, jako bih volio da završe seriju sada. Nakon treće sezone, nakon što se desio onaj razlaz na kraju, jer u biti svi su oni sazreli. Kroz to iskustvo, kroz to zajedničko iskustvo, ono, ja ne znam da li ti likovi imaju šta dat u sljedećim sezonama. Mislim, tih sezona će ne, neminovno bit. Jer je jednostavno to prepopularno i to je zlatna koka e, Netflixa koji se muku muči sa tim visokobudžetnim filmovima koji im nikako ne prolaze i sada su odlučili izgleda da nakon što je mi ovaj Triple Frontier failao, sad će smanjiti valjda doživlja i više neće ulagati u tako skupe filmove, tako da im ostaju serije. A što se serija tiče, sorry friende, ti tu imaš Stranger Things. Ništa nije tako popularno na Netflixu kao Stranger Things. I za, samo zbog toga znam da ćemo dobiti četvrtu sezonu. Oni su kao da bacili nekakav ajmo reći teaser sa onim e, kako se to zove, e, nije to čudovište. Koje su ono čudovište u prvoj sezoni zvali, ne mogu se sad sjetiti. Napišite mi u komentare, fake yeah, koji brain fart. Ali uh, ono što Rusi kao sad kažnjavaju svoje špijune pa, pa ga šalju u, u kavez sa onim čudom... Gorgonoth? Ne, fak. Ne, ne nemam pojma. <laughs> uh, ali mislim da je to nepotrebno. Ovo je u biti jedna jako lijepo na kraju zaokružena priča i ja stvarno ne bih puno više čačkao. Mislim, ono, dići Jako lijepa... Lijepo opisano odrastanje, gdje u biti iz djetinstva prelaziš u to baš čudno, ono, baš se lijepo pokazalo koliko je pubertetu biti čudan, gdje nisi odrasla osoba, gdje di nisi dijete, nego si neka kombinacija između toga i jednostavno, ono, sam sa sobom nisi, nisi normalan. I jako je teško biti, ajmo reći, svoj u to doba, ono, tražiš se, želiš se uklopiti. Lijepo mi je i jako mi je drago da su to pokazali koliko su prijatelji važni. U tim godinama. Da imaš neku podršku e, uvezano ono što radiš i da, da ti, ti ljudi podržavaju. Osim ako to ne uključuje, ne znam, mučenje životinje ili šta ja znam. Ono, ako su deca normalna, ne. E. I to se recimo baš lijepo vidjelo kada e, Will u biti rastura onu svoju kućicu u šumi i onda mu ekipa dođe i to je sve, zna, bla, bla bla, plačemo, plačemo svi i tako dalje. Ali to je isto bilo na neki način e, simbolički prikazano njegovo, ajmo reći, odrastanje, odnosno odricanje od onoga dječijeg i, ajmo reći, prelazak u ono zrelo. S time da je on to morao napraviti čisto da ostane u društvu. Jer da je on ostao pilit po D&D-u, oni bi se prestali družiti. Međutim, on je to svjesno radi ekipe svoje napravio. S druge strane, oni će uvijek ako se ikad nađu, opet za igra će se D&D samo radi dobrih starih vremena, ok, ali to više neće biti iz istog razloga kao što su radili to kao klinci, jednostavno, nema razloga za to. Tako da, um, još se pokušavam pokučavam kako se ono čudovište zove, stvarno mi ne ide. Eto, generalno način da zaključim, sezona mi je ok, Krajnji je dobar, ali nisam sretan s njim, uh, negativjec neiskorišten i malo mi je to sve skupa, ne znam, Bavili su se likovima, ali nisu se bavili likovima, jako mi je teško to objasniti, evo, ne znam. O, e, tako, svoje dojmove mi napišite u komentare dole i to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala lepa, lako noć!